te strah da nema više nas stalno. U meni živi strast za tebe i za nas. Naprimjer, nekome objašnjavam, evo, voljela bi da to izgleda ovako i ovako, vibe mi je nekako i onda kažem kako. Naprimjer, ne znam, želim da ovdje bude vibe ljeta, vibe zime, vibe jeseni ili ne znam. Ali u svakom slučaju taj termin nije da koristim često, ali kad ga koristim onda to baš moramo pisati nešto s tim. Iskreno, ne biti fake ne može svatko, pogotovo ne u ovom svijetu gdje je baš biti fake upečatljivo, jer u stvari ti nikad ne znaš šta se krije iza osobe koju ti vidiš na ekranu. Sve to virtualni svijet koji nije realan i uvijek ponavljam to mlađim generacijama i djeci koja tek odrastaju, da ne vjeruju ničemu što vide, jer to nije realan svijet. Realan svijet je ono što ti doživiš svaki dan, što vidiš oko sebe, ne na tom glupom ekranu. Ali činjenica je da taj glupi ekran možemo iskoristiti na pozitivan način i u stvari da zapravo prenesemo neku poruku koja je stvarna i koja je realna, da se priča o temama koje su važne u životu. Ili na kraju krajeva, kako ne biti fake na mrežama, samo budi svoj, nemoj se prenemagat, nemoj izmišljat, samo budi to što jesi i sigurna sam da će ljudi to puno više cijeniti jer ipak se to preko ekrana može osjetiti. Nekako uvijek držim tu prizemnost i skromnost i generalno poštovanje prema ljudima, jer mislim da je to jako bitno i toga fali u današnjem svijetu. Ljudi se ne poštuju dovoljno, ne vole se dovoljno, nisu iskreni dovoljno i stvarno mislim da je to onako main problem na kojem ljudi trebaju raditi. Treba znat reći hvala i oprosti. Nekad je to teško, i meni je teško, stvarno je ponekad reći oprosti, ali mislim da stvarno, evo, treba raditi na tome, treba raditi na tome da si primarno čovjek, evo. Uvijek kažem wow, baš lijepo, ili ne znam, ali mislim da je tako, ili ili wow, neki ono uzvici, poluzvici. Nova frizura, nova Mija, ne znam koji je poredak toga. Ja volim miješati sve i svašta, a u stvari primarni razlog zašto sam odrezala kosu je zato što je bila užasno nezdrava i htjela sam da izraste ponovo i da liči na nešto. Baš da dobijem neku masku koju kao ne bi nikad čovjek povezao sa mnom. I mislim da je u tome najveća fora, što imaš priliku utjelovit nekog kog možda ono baš nikad ti ne bi pao na pamet ili možda ni ne znaš za tu osobu, i kroz te transformacije možda otkriješ nešto novo o sebi. Bojala sam se uvijek klaunova, maska ta mi je baš predstavljala neku, ne znam, neki strah, neki teror. Da li je to zbog tog horora, It, ja ne znam, ono, ali baš mi nekako, čak onaj klaun s neke reklame, ne znam sad za šta je, ali uvijek me to plašilo. Imala sam baš neki, ne volim klaunove. Svaka od njih mi ima neko posebno značenje i ono, kad pogledam, znam, na primjer, ova ruka koju sam napravila još nije gotova, ali to je baš priča nekako od mojih početaka, od mog rođenja pa do svega do sada, evo. Baš mi mora biti dosadno da bi bila na mobitelu, ali u principu, ne znam, ako već gledam nešto na mobitelu, onda gledam nešto što možda mogu primijeniti na nešto. Gledam recepte kuhanja, gledam, ne znam, kako nešto napraviti, naprimjer ručni rad full volim. Tako da u slobodno vrijeme znam gledat kako izraditi nešto, znam heklat, pa radim, ne znam, ručni rad naušnice, ne znam, ili od gline, ili od perlice, ili od žice, ili od, ono, baš volim taj kao handcraft i to, sve te crafty stvari, to me full privlači. Tako da, ono, više u slobodno vrijeme, ako već koristim mobitel, pogledam tutorial za isheklat, ne znam, body.